Ako želite produžiti rok za predaju zadaće za jednog ili više studenata, trebate kliknuti na tu zadaću. Recimo, ova zadaća je imala rok do subote, 30. svibnja 2020. u 23:59. Tu piše da još ima 7 sati i 37 minuta za dovršenje, odnosno predaju te zadaće. Ja sa sigurnošću znam da dvoje studenta to neće moći ispoštovati jer su mi se javili i želim im produljiti taj rok. Kako to napraviti? Tako da unutar te zadaće, dolje, lijevo, pod izmjena pravila za korisnika, kliknem na to, kliknem na dodaj izmjenu pravila za korisnika. U polju koji se zove izmjena pravila za korisnika, pronađem te studente. To su student Probić 1 i student Probić 10. Moram ih jednog po jednog označiti, znači ovo je prvo pravilo i za studenta Probića 1. Za njega ću staviti da može zadaću predati do 6. lipnja. Znači dao sam mu još 7 dana u odnosu na ovo što ima ostatak populacije. I mogu kliknuti onda na pohrani. Sada vidimo da je za studenta Probića 1 rok predaje pomaknut na 6. lipnja u 23:59. Ako želim recimo da za studenta Probića dodati isto takvo pravilo, kliknem na kopiraj, pronađem studenta Probića 10, označim ga, ništa od ovih izmjena ne mijenjam jer želim imati iste kao i za onog studenta Probića 1 i klik na pohrani. Sada, i student Probić 1 i student Probić 10 imaju produljenje roka za predaju do 6. lipnja u 23:59. Recimo da želim produljiti i za još jednog studenta koji se zove student Probić 12 rok za samo 3 dana. Pa ću opet kliknuti na dodaj izmjenu pravila za korisnika, pronaći student Probić 12 i sada ću staviti da on ima produljenje roka do 2. lipnja i recimo mogu staviti do 16:00. I dolje klik na pohrani. Znači, kod izmjene pravila za korisnika za aktivnost zadaća, jedino što možete promijeniti je od kad do kad je tu zadaću moguće predati, odnosno time možete produljiti rok nekome od tih studenta. I to je to.